Hvaljeni su Marija, draga braće i sestre kemičari. Ja sam Ivica Petar Čališ i tema ovoga videa su galvanski članci. Naime, prije nego što krenemo objašnjavanje galvanske članke, a naravno nakon toga su elektrolizni, tako se obrađuju, prvo treba reći što su to elektrokemijski procesi. Dakle, elektrokemijskih procesa ima dvije vrste. Gdje mi kemijsku energiju pretvaramo u električnu, i to su galvanski članci. Dakle, koristimo neka kemijska svojstva, znamo to točno i koja su, kako bi proizveli električnu energiju. U drugim elektroliznim člancima mi koristimo električnu energiju kako bi potaknuli kemijske procese. Dakle, to je, na primjer, razlaganje tvari to ću pogledajte, ja mislim da su već izašli videi a, elektroliza taline, elektroliza vodenih otopina, faradevi zakon i tako dalje. U ovom videu obrađujemo ovaj dio gdje mi kemijsku energiju, odnosno nekakav kemijski procesom, a dobivamo električnu energiju. To su nam galvanski članci. Pa evo jedan primjer galvanskog članka. Odmah ću ga nacrtati. Dakle, Imamo čašu. U čaši imamo elektrodu koja je, na primjer, od cinka. ZNS. Ona je uronjena u otopinu cinkova sulfata. i to neka nam bude anoda koja je negativan pol. To se zove polučlanak. Polu članak. To je metal uronjen, kruti metal uronjen u njegovu vodenu otopinu njegove soli. Imamo još jednu takvu još jedan takav polučlanak sa još jednom elektrodom koja je malo vijugava, doduše od bakra. I uronjeno u otopinu bakrova sulfata. I to nam je katoda koja je pozitivno nabijena. I ovo drugi polučlanak. Te dvije otopine povezane su nečim što se zove elektrolitski most. Elektrolitski most. Te na drugi način, da bi zatvorili strujni krug, povezane su sa trošilom. Dakle, u ovom slučaju mi nemamo bateriju, nego trošilo, što je, na primjer, žarulje, da vidimo, prolazili zatvoren, je li zatvoren struni krug i prolaze li struja kroz taj struni krug. Dakle, trošilo. Nego označamo sa ovako, x. I ovo je galvanski članak. Galvanski članak sastoje se od dva polučlanka. Polučlanak je metal uronjen u vodenu otopinu njegove soli. Dva polučlanka povezana su na dva načina. Prvo su povezani elektrolitskim mostom, a drugo su povezani sa trošilom kako bi vidjeli prolazili a, struja kroz taj strujni krug. E sad, kako nam idu elektroni u ovom slučaju? U ovom slučaju još uvijek ne znamo zašto se to tako događa, to ćemo naučiti cinkova elektroda, cink, metal cinka se otapa pod navodnicima otpuštajući u otopinu cinkove katione. Dakle, cink se troši. Elektroda od cinka se troši. Kako je ta? Kako se ta elektroda taj metal cinka troši, vidimo da cink u Zn2+, otpušta svoje elektrone. Ti elektroni sada ulaze u ovaj naš strujni krug, putuju i dolaze do katode. U polučlanku imamo i one Cu2+ ti elektroni bi se trebali potrošiti. Negdje prenijeti. I prenijet će se na CO2 plus i nastaće elementarni bakar. Taj elementarni bakar počet će se taložiti na elektrodi i kažemo da se ta elektroda zadebljava. elektroda se zadebljava. E sad, na koji način mi možemo napisati ovo što smo sada vidjeli? Imamo katodu koja je pozitivna i anodu koja je negativan pol. Što smo mi sada? Idemo pisati ovaj, i kvantitativno i kvalitativno. Cink, metal se otopio. Dakle, na anodi se događa da Zn je prešao u Zn2+. Na katodi se događa da Cu2+, daje Cu. I to je sad običan redoks. Redokse smo naučili rješavati. Izjednačavamo po naboju, po masi i po naboju. Vidimo da je po masi izjednačeno. Po naboju nam na anodi ostaju dva elektrona i na katodi dva elektrona. Sad idemo vidjeti a, koji se to procesi događaju na anodi, koji na katodi. Dakle, opet, A, O, O, E samoglasnici. Anoda, oksidacija, otpuštanje elektrona i krpe. Katoda, redukcija, primanje elektrona. Dakle, na katodi se događa redukcija, odnosno primanje elektrona. Na anodi se događa oksidacija, odnosno otpuštanje elektrona. E sad, pretpostavljamo da već znamo redukcijski potencijal standardni kojega će se dalje objašnjavati kako zaključiti što ide na katodu a što ide na anodu na katodu uvijek ide ono što ima veći standardni redukcijski potencijal na anodu uvijek ide ono što ima manji standardni redukcijski potencijal na taj način možemo zaključiti na koji način zapisati a, katodu i anodu, odnosno reakciju. Dakle, na katodu uvijek ide ono što ima veći standardni redukcijski potencijal, na anodu ono što ima manji. Sada mi možemo riješiti ovaj redoks. Vidimo da je broj elektrona jednak. Reakcije zbrajamo i pišemo Cu2 plus AkV plus ZnS daje C u S plus Zn2 plus Aq. I to je naš galvanski članak. Taj galvanski članak mi možemo napisati i schematski. Na koji način pišemo schematski? Prvo, pišemo anodni prostor. I to ovim redoslijedom. Sad ću ja napisati pa ću objasniti. Zns granica Zn2 plus dvije isprekidane linije Cu2 plus granica Cus. E sad idemo dijelove objasniti. Ovaj ovdje dio je anodni prostor. Ovako ću. Ovaj ovdje dio je katodni prostor. Prvo pišemo anodni, gdje dobijemo elektrone. Zatim pišemo katodni, koji prima te elektrone. Ovako označavamo elektrolitski most. Ima još drugih različitih oznaka. Ova oznaka je granica faze. Dakle, granica faze u smislu a, agregacijskog stanja. Jer vidimo, cink je u krutom stanju, a cinkov kation je u vodenoj otopini. Zato označavamo granicu faze. Na taj način možemo zapisati bilo koji drugi galvanski članak. Dakle, prvo pišemo za anodni prostor. Prvo reaktant pa produkt pa za katodni reaktant i produkt. Ako imate napisanu, a, raspisane polureakcije, jednostavno pišete redosljedno. Prvo anoda, prvo anodni prostor, Zn pa Zn2+ na granicu faze, nakon toga elektrolitski most, Cu2+, plus Cu. Nekada, nekada se može, ako hoćete upotpuniti, ovdje ću napisati dio anodnog prostora, možete pisati ZnS, granica faze, Zn2+, AkV, pa na primjer koncentraciju otopine. Vidjet ćemo... A, kasnije ili možda u nekom drugom videu da se piše i koja je elektroda i tako dalje. Ali za naše srednjoškolsko obrazovanje ovo je sasvim u redu. Dakle galvanski članak nam se sastoji od dva polučlanka. To je metal uronjen u vodenu otopinu njegove soli. I tu imamo anodni prostor i katodni prostor, odnosno anodu i katodu. Na anodi se događa oksidacija odnosno otpuštanje elektrona, i ti elektroni ulaze u struni krug. Nakon toga dolaze do katode gdje se događa redukcija. U ovom slučaju se elektroda zadebljava jer nastaje elementaran bakar. Na katodu uvijek ide ono što ima veći standardni redukcijski potencijal, na anodu ono što ima manji standardni redukcijski potencijal. Te možemo zapisati a, schematski, ono se schematski prikazati galvanski članak. Tako, tako da prvo pišemo a, anodni prostor, nakon toga katodni. U anodnom prostoru imamo granicu faze koju označavamo linijom, te elektrolitski most koju označavamo sa dvije isprekidane linije. Idemo definirati još jedan pojam kod, galvanskog člana, člana, kod galvanskih članaka. To je a, potencijal galvanskog članka ili ečl drugi naziv za to je elektromotorna sila e mms i jedno i drugo se izražava u voltima dakle to je ista stvar samo drugačiji nazivi elektromotorna sila nije stvarna sila dakle nije da gura nešto da se tako izrazim nego a, jednostavno taj naziv je uvriježen da se eto tako koristi. Mi danas koristimo potencijal galvanskog članka. Potencijal galvanskog članka po definiciji je e katode minus e anode. Što je e? To su nam standardni redukcijski potencijal katode i standardni redukcijski potencijal anode. Odnosno, elektrodni potencijal katode i elektrodni potencijal anode. Ti elektrodni potencijali ne moraju biti standardni redukcijski potencijali. Oni se često znaju mijenjati ovisno o, o uvjetima u kojima se polučlanak nalazi, koncentraciji, aktivitetima, šta god to bilo trenutno i tako dalje. Tako da ne moraju baš nužno biti oni iz tablice, ali za ove naše uvjete dosta su i ovi iz tablica. Mi na temelju potencijala galvanskog članka, HL, možemo zaključiti je li proces spontan ili nije. Ako je potencijal galvanskog članka veći od nule, proces je spontan. I suprotno, ako je manji od nule, proces je nespontan. Potencijal galvanskog članka je povezan sa gipsovom energijom. Ako ste je radili, a, znate da je gipsova energija pokazatelj je li proces spontan ili nespontan. Zbog toga mi na potencijalu galvanskog članka možemo zaključiti je li nešto spontano ili nespontano. E sad, idemo na temelju galvanskog članka kojega smo a, imali, dakle bakar cink, izračunati potencijal galvanskog članka. Mi znamo da je E katode, jednako 0.337, to nam je za proces CU, Cu2+. A e anode nam je minus 0.763 V, to je za proces Zn, Zn2+. Trebamo izračunati potencijal galvanskog članka. Sad ovdje možemo vidjeti ono što ja kažem da veći standardni redukcijski potencijal i manji standardni redukcijski potencijal već ide na, a, na katodu, manji ide na anodu. I to možemo zaključiti po tablici standardnih redukcijskih potencijala, koju gotovo uvijek dobijete na kraju knjige, u zadacima, u ispitu ili na državnoj maturi. Pa na temelju toga možemo zaključiti što ide na katodu, što ide na anodu. I ovdje nam je sada HL je E katode minus E anode. Idemo vrstiti brojeve. Katoda je 0,337 volti, a minus anoda je minus 0,763 volti. I to nam je jednako 1,10 volt. To je dosta. To vas može stres fino. Dakle, ovaj galvanski članak koji smo rješavali i, i u prošlom dijelu je spontan. Proces je spontan, jel? Ja, ne galvanski članak, a galonski članak ovaj koji smo imali nam proizvodi električnu energiju i žarulja ona koju smo definirali kao trošilo nam svijetli. Dakle, elektromotorna sila ili potencijal galvanskog članka je E katode minus E anode. I to možemo pročitati iz standardnih redukcijskih potencijala, osim ako su nekakvi drugačiji uvjeti. Pa idemo sad sve ovo što smo obradili primijeniti na zadatku. A naš prvi i jedini zadatak ovdje Kaže, pomoću standardnih redukcijskih potencijala, koje ću zapisati, dakle, govorimo o kositru 4, kositru 2, željezu 3, željezu 2, utvrdi je li redoks reakcija SN2+, plus 2FE3+, da je SN4+, plus 2FE2+, spontana. Dakle, što imamo? Da se ja maknem knjigu na ovaj nevidljivi stol da mi ne smeta. Imamo naš prvi zadatak. U prvom zadatku imamo standardni redukcijski potencijal procesa SN4 SN2 je 0,15 V. A za F3 plus F2 plus, ono iznosi 0,77 V. Trebamo potencijal galvanskog članka. E sad, imamo i reakciju koja kaže SN2 plus akve plus 2F3 plus akve daje Sn4 plus akve plus 2F2 plus akve. Da bi mi znali što je katoda, a što anoda, kako bi izračunali potencijal galanskog članka, jer nam je potencijal galanskog članka E katode minus E anode, a mi ne znamo što je katoda, a što anoda, moramo odrediti koja tvar se oksidira, koja reducira. Oksidacija je otpuštanje elektrona i povećanje oksidacijskog broja. Jer što otpusti elektrone, otpusti negativan ion i poveća se oksidacijski broj. I zbog toga vidimo da kositar 2+, SN2+, u SN4+, je oksidacija. A proces Fe3+, u Fe2+, je redukcija. Redukcija primanja elektrona, smanjenje oksidacijskog broja. Idemo sada napisati proces za katodu, proces za anodu. Katoda nam je pozitivna. Katoda, redukcija primanja elektrona, to je Fe3+, daje Fe2+, je, dobro sam napisao, a anoda negativna, anoda, oksidacija i otpuštanje elektrona. To nam je SN2 plus u SN4 plus. Pa ajmo riješiti ovaj redoks do kraja. Dakle, izjednačeno nam je po masi. Na katodi, na strani reaktanata imamo tri pozitivna naboja, na strani produkata dva. Katoda, redukcija primanja elektrona, prima jedan elektron. Na anodi imamo razliku od dva, Anoda je otpuštanje elektrona i otpustio je dva elektrona. Prvu jednadžbu množimo sa dva. 2F3 plus plus 2E minus nam daje 2F2 plus, te SN2 plus nam daje SN4 plus plus 2E minus. Broj elektrona nam je jednak, jednadžbe je zbrajamo i dobijemo 2F3 plus plus Sn2 plus nam daje 2F2 plus plus Sn4 plus, što nam je gornja jednadžba kemijske reakcije. Sada znamo što nam je katoda, znamo što nam je anoda. Idemo uvrstiti. Dakle, katoda nam je 0,77 V minus anoda 0,15 V i to nam je jednako 0,62 V. I pitanje je, je li proces spontan? Potencijal galvanskog čanka je veći od nule, proces je spontan. Spontano. Što smo u ovom zadatku napravili? Zapisali smo podatke, i dobili smo jednadžbu kemijske reakcije. Iz jednadžbe kemijske reakcije smo zaključili što se oksidira, što se reducira. Na temelju toga napisali smo polureakciju za katodu i polureakciju za anodu. Riješili smo je redoks, nismo trebali, ali nek se zna. Kako smo znali što se događa na katodi, što se događa na anodi, mogli smo napisati formu za potencijal galvanskog članka, što je potencijal katode minus potencijal anode. Kada znamo što je katoda, što je anode, jednostavno uvestimo brojeve i dobijemo rezultat od 0,62 V i time smo zaključili da je ovaj proces spontan. Međutim, često ljudi griješe, griješe ne samo u kemiji, nego i protiv Boga i općenito. A sveti Ivan Vianney rekao je da je milost reći ne grijehu. Pa budite i vi u milosti, pazite se grijeha, svakako skinite našu aplikaciju, preplatite se na naš YouTube kanal Nova Eva, aplikacija je isto Nova Eva, ima zanimljivih materijala, a nemojte zaboraviti poslati mail ako imate kako pitanje ili komentar. Ja sam Ica Petar Čališ i Bog vas blagoslovio.